Udruga Potrošač dobila je rok od 60 dana za doradu tužbe koju je podignula protiv 8 banaka zbog valutne klauzule u švicarskim francima i jednostrane primjene kamatne stope. Na prvom pripremnom ročištu pred Trgovačkim sudom u Zagrebu sudac ih je uputio da prije no što počne postupak u kojem namjeravaju dokazati da su banke postupale nepošteno, dostave popis zakona i propisa koje su banke, kako tvrde, prekršile. Preporučeno im je i da odustanu od dijela tužbe kojim traže isplatu razlike nastale zbog viših rata kredita. Radi se o tome da mi u ovom trenutku ne možemo zahtijevati povrat, nego da će svaki pojedinačno zahtijevati pozivajući se na ovu presudu, ukoliko ovaj tužbeni zahtjev. Nikakvih promjena bitnih nema za potrošače u konačnici, ako se uspije u sporu.